Psi mogu predvidjeti potres i to je vidljivo iz 5 znakova njihovog potpuno neobičnog ponašanja. Prije ne okrenemo sa znakovima, otkrit ću vam koliko prije psi mogu predvidjeti potres i kako oni to rade. Zvuči dobro, zar ne? Također, prije ne okrenemo dalje, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama ako posjeduju pse i nalaze se na području rizičnim od potresa. Također, ako voliš životinje, pozvam te da se pretplatiš na kanal svih ljubitelja životinja. U redu, koliko prije psi mogu predvidjeti potres? Znanstvenici su otkrili kako psi mogu predvidjeti jaki potres čak i do nekoliko dana prije nego se on dogodi. Kako psi predviđaju potrese prije nego se dogode? Postoje dvije teorije koje otkrivaju kako psi osjete potrese nekoliko dana prije i neposredno prije nego se dogode. Prva je da psi osjete P valove koji su brzi i dogode se prije S valova. Ljudi najčešće niti ne osjete P valove, a psi ih zbog dobrih osjetila osjete jače i prije nas i tako predvide potrese neposredno prije nego se dogode. Druga teorija odnosi se na visoke frekvencije koje psi mogu čuti za razliku od nas ljudi. Pomoću sluha, psi mogu osjetiti seizmičke aktivnosti nekoliko dana prije nego se dogode i to ih uznemiri. Nadalje, znanstvenici su otkrili kako psi s visokim šiljastim ušima i psi s manjim glavama mogu prije i bolje čuti i naravno predvidjeti potrese i seizmičke aktivnosti. Pogledajmo sada top 5 znakova pasa prije potresa. Peti znak, lajan je i oprezan stav. Iako nije bilo prijetnja, kod pasa je primijećeno da su nekoliko dana prije potresa prekomjerno lajali i bili povećano oprezni. Uz oprezni stav vežu se i drugi znakovi poput vodoravnog repa, podignute uši, napete vilice i otvorene oči. Četvrti znak, pokušaj bijega. Iako postoje psi koji najčešće bježe od kuće, ovdje se ipak radi o psima koji su oprezni, imaju ostale znakove uznemirenosti koje ćete vidjeti i bježe kako bi se spasili od nadolazećih nevolja. U slučaju da psi predosjećaju jaku nevolju, odnosno jak potres, oni će htjeti pobjeći. Treći znak, nenormalno ponašanje. Prije nevolje primijećeno je kod pasa da se ne ponašaju normalno. Dakle, kod pasa koji su osjetili potres vidljivo je kako su drastično promijenili svoj način ponašanja. Također imali su povećanu razinu energije. Drugi znak, uznemirenost. Kod pasa koji su predvidjeli potres nekoliko dana prije nego se dogodio, primijećeno je nenormalno ponašanje i konstantna uznemirenost. Znakovi da je pas uznemiren su pojačano svinjenje i linjanje, drhtanje i cviljenje. Dakle, ako primijetite da su vaši okolni psi konstantno uznemireni, sprema se nevolja. I prvi znak je anksioznost. Znak koji je najčešće prisutan kod pasa koji detektiraju potres je anksioznost. Uz anksioznost kod pasa vežu se razni simptomi i možete ih vidjeti u videu anksioznost kod pasa. Neki od znakova anksioznosti kod pasa su pojačano mokrenje, strah i depresija te napad panike. Bilo da se radi o predviđanju potresa ili ne, psima koji se bore s anksioznošću je potrebno liječenje kako ne bi imao i posljedice po fizičko i mentalno zdravlje. Dakle, na kraju videa možemo zaključiti kako psi mogu predvidjeti potrese i ne samo da su naši najodaniji prijatelji, već nam mogu i spasiti život i imovinu. Ako znaš da još neke znakove, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 znakova da vas pas voli, stvari koje psi mrze, obožavaju i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!